Evo, baš smo sada potpisali ugovor o suradnji i sada gostimo prvog volontera kojeg nam je poslala Balkanska Rockies inicijativa, koji će biti dio našeg tima koji pripravlja festival Zmaj ima mlade. I nadamo se na dobroj suradnji ovih 6 tjedna koliko je kod nas EVS volonter i onda ćemo vidjeti koliko ćemo raditi i druge projekte naprijed. Recite mi o EVS projektu, ko finansira, kako se zove? E, tako, ovaj EVS projekt kojeg smo počeli danas zove se Music Against Discrimination i je dio programa Youth in Action, Mladi u akciji, i volonter koji će biti sa nama radit će na programu kako sa glazbom možemo pokrenuti ili izbrisati neke granice i tako da je što manje diskriminacije između ne samo mladih, ali između svih ljudi, tako da će biti jedan dobar zajednički projekt, tako da će biti i dobri rezultati. A financira to sve program Mladi u akciji, Youth in Action, iz Slovenske nacionalne agencije MOVIT. Recite mi o saradnji plana Demo Festa i festivala Zmaj na mlade. E, imamo još jedan projekat ili jednu stvar na kojoj radimo skupa, to nas baš jako veseli, što je pobjednik plana Demo Festa postao i gost našeg festivala, tako smo pobjednika pozvali da igra na našom velikom odru. 25.8. će biti isto tako sa drugim grupama koje smo pozvali na festival, će biti predstavljen našoj publiki u Postojni i šire u Sloveniji.